Kolegice i kolege, evo nas i došli smo do zadnjeg predavanja, do posljednjeg predavanja u današnjem edukacijskom maratonu školske knjige Mentorskom danu. Bilo je zanimljivih tema, zanimljivih predavača, iskreno se nadam da ste našli ponešto za svoju nastavu, da će vam sve što ste čuli biti korisno. A evo meni je čast i zadovoljstvo najaviti našu posljednju predavačicu, šećer na kraju se kaže, jel? Nevenu Petrović, učiteljicu iz osnovne škole Sveta Nedjelja i našu vrijednu suradnicu školske knjige. Ona će nam danas govoriti o jednostavnim digitalnim rješenjima koji su istraživački pristup u nastavi prirode i društva. Pa evo, ja se baš veselim čuti. Ovdje ima dosta zanimljivih tema, znači kako prikazati ljudsko tijelo, odnosno istraživati ljudsko tijelo digitalnim alatima, prirodna obilježja Republike Hrvatske, kako istraživati povijesne sadržaje pomoću vizualnog predloška u obliku stripa. Evo baš jedna ovako suvremena tema. Ja ću se odjaviti osobno, jel? Znači Nevenu ćete poslušati. Meni je zaista bilo drago evo ovako se družiti makar na neviđeno. Drago mi je što ste u tolikom broju prisustvovali našem mentorskom danu. Vidjet ćemo se ponovno, znači za 2 tjedna, utorak, na isto mjestu, u isto vrijeme. Uživajte i lijepi vam pozdrav. Nevena, izvoli. Evo, hvala kolegici Ljiljani na ovom prekrasnom uvodu. Evo, kao što je kolegica Ljiljana rekla, lijepo me najavila, moje ime je zapravo Nevena Petrović i učiteljica sam razredne nastave u osnovnoj školi Sveta Nedjelja. Kroz nekoliko zaista evo praktičnih primjera i prije svega primjera rada svojih učenika prikazat ću vam kako se jednostavni digitalni alati mogu ukomponirati u samu nastavu prirode i društva, posebice ako je riječ o nekakvim istraživačkim aktivnostima, te kako i na koji način mi možemo obogatiti i osuvremeniti svoju nastavu. Vidjet ćete i sami kroz prezentaciju, riječ je o vrlo jednostavnim digitalnim alatima koji su jednostavni za naučiti, savladati, ali kasnije kroz sam rad kako nama odraslima, ali tako i učenicima. Evo, ja ću podijeliti s vama svoj zaslon, odnosno svoju prezentaciju. Samo sekundu. Ok. Evo ga. Evo, pretpostavljam da svi vidite što je ovdje prikazano. Krenut ćemo od samog početka, odnosno nastava prirode i društva, kao što znate, koncipirana je u domenama. Kroz sva 4 područja istraživački pristup nastoje se i zapravo ostvarujemo ishode iz nastave prirode i društva. Ta područja, odnosno domene, nisu zasebne, nisu izolirane, nego svi ovi okolni čimbenici, kao što vidite na ovom prikazu, doprinose realizaciji sadržaja ishoda koje moramo ostvariti u samoj nastavi prirode i društva. Naravno, kod učenika moramo poticati i različite oblike mišljenja, staviti naglasak na osobni i socijalni razvoj, oblike rada i korištenje alata. Upravo iz tog razloga neke od aktivnosti koje ću vam danas prikazati zapravo polaze od korištenja i implementacije digitalne tehnologije u sam nastavni proces, ali naravno vidjet ćete i kroz primjere da je to puno šire od toga, odnosno da na taj način povezujemo i međupredmetne teme koje su sastavni dio svih nastavnih predmeta. Istraživački pristup kao takav, znači cilj istraživačkog pristupa je poučavanjem i učenjem razviti kompetencije učenika i pripremiti ih za rad i za razvoj njihovih životnih vještina koje su im potrebne, te zapravo kroz sam istraživački pristup učenici stavljaju naglasak upravo na ovome što ovdje piše, a to je stjecanju tih kompetencija koje su im potrebne
za život. Istraživački pristup razvija sve one vještine, ali i s druge strane razvija i kritičko promišljanje, gdje se naglasak stavlja na argumentiranju, donošenju različitih odluka i sl. Također pridonosimo na ovaj način i razvijanju dječje znatiželje, kreativnosti, vještina promatranja, uspoređivanja, postavljanja pitanja, razvrstavanja, analiziranja, predviđanja, generaliziranja, vrednovanja, komuniciranja, prikupljanja informacija i ostalo. Kao što vidite, i ovaj prethodni slajd zapravo preuzeti su iz službenog kurikuluma koji se odnosi na nastavni predmet prirodu i društvo, tako da sve te smjernice zapravo kad prođemo konkretno kroz primjere vidjet ćete da se na neki način prožimaju i u aktivnostima koje ću vam prikazati. Također u istraživačkom pristupu učenici razvijaju informacijsku, znanstvenu, komunikacijsku i digitalnu pismenost. Sve navedene vrste pismenosti važne su za ravnopravan život u suvremenom društvu. Možda smo na neki način bili u jednom trenutku malo i prezasićeni digitalnim svijetom i tehnologijom, obzirom da smo u vrlo kratkom vremenu morali zapravo sami se i educirati i na neki način provoditi nastavu koja je bila daleko od onoga što smo radili prije toga. Tako da sam sigurna da neki od vas već imaju predznanja o pojedinim alatima koje ću spomenuti, možda su i radili o njima. S druge strane, isto tako, bez obzira što htjeli mi ili ne htjeli koristiti tehnologiju, ona je dio naše svakodnevice, učenicima je vrlo, vrlo bliska i oni zapravo vrlo često kroz različite alate i samostalno dolaze do pojedinih izvora informacija, te čak i na neki način prikazuju određene sadržaje. Istraživački pristup je dio suvremene nastave prirode i društva koja je usmjerena na učenika, znači učenik je taj koji će samostalno istraživati i pronalaziti rješenja. Na taj način je i odgovoran za svoje vlastito učenje, odnosno za proces vlastitog učenja. Naglasak je na kritičkom promišljanju u kojem učenici pronalaze odgovore na postavljena pitanja. Kad je učenik aktivan u procesu nastave, on zapravo osigurava stjecanje trajnog znanja, ali i poboljšava svoje vještine samoučenja. Ovdje pred vama će se sad naći zapravo tri prikaza rada u pojedinim alatima, odnosno pokazat ću vam tri primjera aktivnosti učenika kroz digitalne alate. Prva aktivnost zamišljena je na sljedeći način, znači u četvrtom razredu osnovne škole govorili smo i učili o ljudskom tijelu. Učenicima je to zaista bila jedna zanimljiva tema koja je bila sveobuhvatna i vrlo često su postavljali različita pitanja učiteljice za što služi pojedini organ, pa zašto je to baš tako, pa možete nam reći nešto više o tome i slično. Proučavajući literaturu iz koje smo učili, vidjeli smo da ima različitih informacija, ali naravno dječja znatiželja, kako to i biva, uvijek je tražila nešto dodatno, nešto zanimljivo, nešto sočno, nešto pikantno. I tako razmišljajući o tome kako zapravo potaknuti ih na istraživanje dodatno o ljudskom tijelu, s druge strane da bi ono bilo možda drugačije ili zanimljivije njima, odlučila sam se za izradu QR kodova. Sigurna sam da ste se i vi kroz svoj rad upoznali sa QR kodom. Kao što već i sami znate, QR kodovi su okruženi svuda oko nas, pa su tako učenici primijetili da im roditelji, odnosno svi mi, plaćamo i račune pomoću QR kodova i slično.
i zaista se evo probudila želja da ih oni izrade. Najprije smo prije ove same aktivnosti izrade QR kodova sa određenom temom izradili jednostavan QR kod koji je u sebi krio božićnu čestitku, čisto da bi ih upoznala sa korisničkim sučeljem, a onda da bi oni samostalno mogli nešto izraditi. Ipak sam se provođenju te aktivnosti morala više posvetiti. Budući smo to radili tijekom nastave, izdvojila sam određene sate kako bih došla do informatičke učionice, budući da evo imam tu mogućnost, i učenici su onda na svojim računalima, odnosno prijenosnim računalima, izrađivali QR kodove. Bili su podijeljeni u skupine, obzirom da prilikom mog pojašnjenja kako se radi u samom alatu, neki su učenici naravno to pažljivo slušali, neki su već znatiželjno istraživali što se krije u alatu, neki su imali različita pitanja, ali evo uz vodstvo i moju demonstraciju, kao što ću vam i sada kratko prikazati, učenici su uspjeli realizirati, odnosno ostvariti taj zadatak. Bili su podijeljeni u skupine s obzirom na organske sustave i svaka skupina trebala je izraditi 2 do 3 QR koda o pojedinom organu koji ih je zanimao. To je otprilike izgledalo ovako, ja sam sada te QR kodove smjestila ovdje na slajd, pa nastojali smo zapravo i vizualno uz pomoć ovih fotografija koje smo preuzimali sa Pixabaya, odnosno grafika, i pomoću generatora QR kodova povezati tematiku pojedinog organskog sustava sa onime što i prikazuje pojedini organski sustav. Najviše ove zanimljivosti su zapravo sve one zanimljivosti koje su učenici pronašli istražujući informacije na internetu. Ako sada skenirate ovog trenutka bilo koji od ovih QR kodova, oni zaista rade. Jedan QR kod krije informaciju koja nam govori da je najviše kostiju zapravo na dijelu ruka i šaka. Zatim, jedan QR kod kaže da je bedrena kost najveća, a stremen najmanja, i da kosti srastaju i da se njihov broj s vremenom, odnosno s godinama, smanjuje. To su bile neke od zanimljivosti. Ako skenirate QR kod, vidjet ćete da su one zaista jednostavno napisane, kraće rečenice. Učenici su naravno prilikom rada u skupini morali se dogovoriti koju će informaciju staviti i kako je sročiti. Moram priznati da sam više možda imala kao učitelj sugestija i prijedloga oko sažimanja tih sadržaja, jer učenicima je zaista teško u velikoj količini sadržaja informacija se snaći, pa sam više možda imala upliva vezano uz sam sadržaj koji će biti u QR kodu nego kod izrade QR koda. Na kraju, znači, učenici su izradili QR kod, preuzeli ga na školska računala, kasnije sam ja pokupila te njihove uratke i zalijepila sam ih u jedan klasičan Wordov dokument, isprintala sam te QR kodove i postavila ih u učionici na pano, gdje smo, znači, pomoću najčešće mog pametnog telefona, obzirom da u školi učiteljica može koristiti pametni telefon, onda smo iskenirali te kodove i vidjeli što se tu krije. I tu je zaista, evo, dječja znatiželja bila na vrhuncu, oni su nestrpljivo javljali se, dizali ruke, svi su željeli iskenirati QR kod, vidjeti o čemu se tu radi i slično. I kasnije vrlo često su spominjali ovu aktivnost i nedavno su me isto baš pitali, učiteljice, kad ćemo opet raditi nešto vezano uz QR kodove. Tako da, evo, na neki način je istraživanje o ljudskom tijelu na ovakav način zaista urodilo plodom. Sada ću vam kratko pokazati prezentacijski zašto sam odabrala baš određeni QR kod generator, iz kojeg razloga. Kolegica Ljiljana je zalijepila i poveznicu u chatu.
Ja ću evo kratko se vratiti na ovaj slajd. Ovdje imate, isto ako skenirate ovaj QR kod koji se nalazi u ovom krugu, pristup QR kod Monkey generatoru. Evo ga. Ja ću kratko izaći iz prezentacije, otvorit ću sam digitalni alat. Evo, nadam se da vidite. Zašto sam se baš odlučila za ovaj QR kod generator? Zato što je vrlo jednostavan i pri izradi samih QR kodova nije prethodno potrebna registracija učenika, što ga dodatno čini sigurnim i pouzdanim za rad. Naime, kad upišete u tražilicu naziv samog alata, otvorit će vam se ovakvo korisničko sučelje. Napominjem, ovaj QR kod generator ima i brojne mogućnosti, znači sam generator je i napredovao, sada je i kao Chrome-ova ekstenzija, ali meni to prilikom promišljanja o ovoj aktivnosti zapravo nije bilo na pameti, nego mi je bilo zapravo što jednostavnije i što brže pokazati učenicima kako napraviti QR kod, kako ga preuzeti na računalo, kako bi zaista se mogli posvetiti onom sadržaju, onom istraživačkom dijelu prirode i društva, odnosno teme ljudskog tijela. Kao što vidite i kao što znate, QR kod može u sebi sadržavati različite pisane informacije, ali i poveznice na određene druge web lokacije i druga mjesta. Tako da ovdje imate zapravo jedan izbornik gdje zapravo vi odabirete što želite da se krije iza vašeg QR koda. Ja sam ovdje se odlučila za tekst, odnosno učenici su upisivali rečenice koje bi pronašli na internetu. Nekad pojedine grupe su recimo se služile metodom copy-paste gdje su uspjele nešto iskopirati, a bilo je slučajeva u pojedinim grupama da su si zaista diktirali rečenice. Recimo, jedan učenik bi pronašao nešto na svom računalu, ovaj drugi nešto drugo i onda bi ovom trećem rekli ajmo sada to brzo složiti u QR kod, nemamo puno vremena i slično, tako da su se oni zaista suradnički u ovoj aktivnosti i pomagali. Ovdje možemo upisati bilo koji tekst, to može biti konkretno poveznica i s nekim drugim predmetom, neki drugi sadržaj. Mi ćemo evo danas za probu upisati mentorski dan i stavit ćemo 27. veljače 2024. godine. Kada netko skenira gotovi QR kod, pisat će mu ova rečenica. Zatim možemo QR kodu prilagoditi, odnosno promijeniti boju, vrlo jednostavno. Znači, odabrat ćemo, evo ga, dvije boje. Najčešće se odlučim za ovaj dvobojni, vrlo je onako zanimljiv i djeci, a i nama odraslima često puta primamljiv. Moram priznat da ovdje ako ćete raditi ovu aktivnost, to su čak i učenici primijetili, kad bi te kodove isprintali, sve one neke svjetlije boje, neki puta se znalo dogoditi da je teže QR kod čitač očitao to, pa su i sami učenici primijetili da učiteljice bolje je odabrati nešto tamnije, jer će kasnije to biti lakše skenirati. Ovdje možete učitati fotografiju koju možete prethodno preuzeti na računalo. Ona će biti u sredini QR koda, vidjeli ste to na onim primjerima što su izradili učenici. I ovdje možete izabrati dizajn, odnosno kakvi grafički oblici QR koda vam se sviđaju. Možete se odlučiti za neke punije, neke jednostavnije, to je sad stvar evo vlastitog izbora. Kad ste upisali, uredili QR kod, idete ovdje sa desne strane na stvaranje QR koda. Evo, on se kao takav stvorio i generirao i ono što morate sada napraviti je preuzeti ga. Preuzet će se nakon nekoliko trenutaka, često su učenici znali sami reći učiteljice, nešto se pojavilo, ne radi mi, neće mi. Ja sam ih rekla sam im neka ih to ne brine, kao što ne treba brinuti ni vas. I na jednostavan način, evo, automatski će se QR kod preuzeti na računalo. Evo, u preuzimanjima, mojim
nalazi se QR kod. I sada kada bih ga ja sa svojim pametnim telefonom ili vi skenirali, pisao bi onaj tekst kojeg smo upisali. Vidite i sami da zaista u vrlo malo klikova možete stvoriti digitalni primjerak koji može imati i puno dublju svrhu, a to je u ovom slučaju bilo istraživanje ljudskog tijela. Evo, to je što se tiče ovog istraživačkog zadatka. Ja ću sada ovo ugasiti i vratit ću se dalje u prezentaciju. Razmišljajući kasnije o digitalnim alatima koje poznajem i o svemu onom što nas okružuje, prilagodila sam i određene sadržaje za učenike, odnosno nastojala sam ih usmjeriti da digitalna tehnologija zapravo je vrlo korisna, ali da je mi kao takvi moramo znati adekvatno koristiti. Iz kojeg razloga? Često puta, iako pronađete u udžbenicima, radnim bilježnicama, zbirkama zadataka, nekakve istraživačke aktivnosti ili sadržaje koje možda nisu zapisani u udžbeniku, obično djeca kažu, joj, ja nisam mogao pronaći odgovor, nije mi bilo mame kod kuće, nije mi bilo tate kod kuće, ne mogu doći do informacija, nisam znao što da tu napišem i slično. Moje pitanje je uvijek, imaš li pametni telefon? Naravno, u gotovo 99,9% slučajeva svi učenici, barem u mom razredu, imaju pametni telefon ili im je on dostupan u određeno vrijeme. Tako da nastojim ih potaknuti da digitalnu tehnologiju koriste i u obrazovnu svrhu, jer oni to mogu, i vrlo često ih upućujem na određene sadržaje, konkretno i hrvatski pravopis i sve ostale poveznice gdje oni mogu pronaći odgovore na neka pitanja koja su im možda potrebna konkretno za rad. Ako malo bolje pogledamo, ponovno sam se vratila u prezentaciji na onaj početni, ajmo reći, slajd. Kroz ovaj istraživački zadatak kojeg sam vam prikazala i što su učenici odradili, zapravo mi smo obuhvatili velik dio onoga što se od nas kao učitelja očekuje kroz provođenje kurikuluma nastavnog predmeta priroda i društvo. Istražili smo, znači, ljudsko tijelo, povezali smo to sa svim domenama, vidjeli smo na koji način, odnosno ispričala sam vam kako su učenici promišljali o svojim uradcima, imali smo poveznicu između digitalnih alata, odnosno poticali smo digitalnu pismenost i korištenje tehnologije, ali isto tako i povezivanje s drugim učenicima, znači oni su suradnički u skupinama morali doći do konačnog rješenja i na kraju, kao što vidite, i dobar dio međupredmetnih tema je bio zastupljen u ovoj aktivnosti. Tako da na vrlo jednostavan način tematika koju smo obradili je zapravo povezana s onim što se od nas i očekuje. Možda mi kao učitelji u nekim svojim aktivnostima koje planiramo i ne promišljamo na taj način, ali zapravo kada pogledamo teorijski ona očekivanja koja su pred nas postavljena, vjerujem da svatko od nas odrađuje pojedine sadržaje i na puno širi i dublji način, te povezuje određena znanja kako vlastita, tako i ona svojih učenika. Naravno, ako kažemo digitalni alati, digitalni sadržaj koji učenici stvaraju, još uvijek u nižim razredima je potrebno na neki način i vaše vodstvo. Tako da kroz, sigurna sam, brojne edukacija i vaša znanja možete vrlo jednostavno osmisliti, kreirati, u konačnici vi isprobati rad u pojedinom digitalnom alatu, a onda se posvetiti i radu svojih učenika. Sljedeći alat, isto vrlo jednostavan alat, povezala sam kroz više sadržaja. Riječ je o alatu za stvaranje lažnih vijesti. Tu su zapravo učenici
drugog razreda obilježili ujedno i dan sigurnijeg interneta, ali su istodobno povezali i nekakve lažne vijesti ili informacije s obradom godišnjeg doba zime. Tako da je u ovoj aktivnosti bilo možda i nešto više poveznica, odnosno sadržaja koje smo trenutno obrađivali, tako da naš konačni rad, odnosno njihov rad, bila je nekako veza više različitih sadržaja. Ovdje imate naziv alata Break Your Own News, znači kasnije ću vam kratko pokazati kako vi zaista brzo i jednostavno možete stvoriti lažnu vijest. Naravno, vrlo je zgodna poveznica obzirom da kroz temu danas sigurnijeg interneta zapravo i govorimo o tim opasnostima koje vrebaju na internetu. Gledala sam na tu temu šire, odnosno obuhvatila sam sadržaj prirode i društva, pa su učenici opet morali promišljati kako oni pojedin sadržaj iz prirode mogu provesti kroz ovaj alat. Ovo su neki od njihovih uradaka i primjera. Kasnije sve te njihove digitalne sadržaje objavljujem na razrednim stranicama. Možda vas malo buni drugi, četvrti razred, obzirom da evo još uvijek sam svježa u obrazovnom svijetu, pa vrlo često mijenjam razrede, pa moje nekako poveznice, nekad sam treći, pa sam sljedeću godinu drugi, prvi idem u naprijed, u nazad, ali generalno gledajući prošla sam kroz sve razrede, pa evo neke aktivnosti sam prilagodila, odnosno nižim uzrastima, neke višim uzrastima, to je možda bilo godina za godinom, ali eto, tako je u mom slučaju ispalo. Ovdje imamo, evo recimo, prikaz što vrabac radi zimi. Vrabac zimi odlazi u toplije krajeve. Znači jedna lažna vijest gdje su oni povezali zapravo svoje znanje o pticama selicama, pticama stanaricama, što se s njima događa i slično. Kao što vidite, naslovnica izgleda vrlo, vrlo onako bombastično, kao što često bude i u stvarnom svijetu, a s druge strane ima i određenu tematiku onog dijela sadržaja koje smo obrađivali. Evo, ovdje imamo još jedan primjer za žabu, zatim ovdje su stavili i ježa, pa imamo evo još jednog ježića, onda imamo medvjeda, evo medvjed zimi odlazi u toplije krajeve, to je bilo onako aktualno, evo opet nam se pojavio i vrapčić, zatim vuk, što radi vuk zimi, onda jelen, tu su povezivali različite sadržaje, evo kako se žaba grije. Zatim, nakon što sam evo, radila u drugom razredu i provela ovu aktivnost, iskustva i reakcije učenika potakle su me da nastavim ovaj alat i dalje koristiti u svom radu, pa sam tako evo ove godine u četvrtom razredu, iz drugog u četvrti, radila aktivnosti koje sam povezala sa Svjetskim danom močvara. Isto tako s učenicima sam obrađivala gradivo koje se odnosilo na Republiku Hrvatsku, odnosno na geografska obilježja Republike Hrvatske, i tu smo se dotaknuli tematike Lonjskog polja i Kopačkog rita, da su to naše dvije najveće močvare. Malo smo o tome razgovarali, istraživali smo, a onda su se učenici okušali u aktivnosti stvaranja lažne vijesti na tu tematiku. Obzirom da nam je svjetski, odnosno Svjetski dan močvara i Dan sigurnijeg interneta nekako jedno uz drugo, ja sam evo i za tu prigodu osmislila aktivnost koja je bila usmjerena na način kreiranja lažne vijesti, a ujedno da svi sadržaji budu povezani. Pa ovo su zapravo uradci učenika, znači gdje su oni zaista evo pisali i neka svoja iskustva iz neposredne blizine, gdje su iznosili i lažne vijesti, kaže životinja je sve više u močvari, nažalost suprotno je, tako da su osvijestili i tu problematiku zaštite i očuvanja
okoliša. Ovdje im je bilo iz nekog razloga vrlo zanimljivo stavljati tigrove i aligatore, iako nije tipično za našu domovinu, ali evo, pustila sam im na volju. Tako da, evo, kao što vidite, ovo su sve uradci učenika. Naravno, prilikom izrade ovakvih sadržaja, kao što sam i prethodno rekla, kod samog QR kod generatora, poželjno je da im uvijek bacite nekako pozornost i usmjerite ih na pravopis i gramatiku, posebice na pisanje riječi, rečenica i slično. Inače, mi to u praksi radimo u svim nastavnim predmetima, ali uvijek im moramo ponavljati. Isto tako i u digitalnom svijetu, da se pravopisna i gramatička pravila moraju poštovati. Pa evo, kao što vidite, ovdje je točka razmaknuta od riječi i slično. Možda ste i primijetili, sigurno ima i u ovim uradcima tu i tamo koja pravopisna i gramatička pogreška, ali evo, na neki način prilikom analize tih njihovih uradaka zapravo ih se usmjeri i ukaže na moguće pogreške koje se mogu dogoditi i u digitalnom svijetu. Ja ću evo sada kratko izići iz prezentacije opet. Kolegica Ljiljana je zalijepila poveznicu na ovaj digitalni alat. On se ovako zove Break Your Own News. Vi možete jednostavno u tražilicu upisati naziv alata i on će vam se otvoriti. Alat izgleda ovako. Isto bih istaknula prednosti rada u tom alatu, a to su upravo one, jer nije potrebna prethodna registracija, učenici ne moraju upisivati nikakve korisničke podatke i ništa slično. Pri izradi svog uratka, odnosno sadržaja, moraju ga preuzeti na računalo, jer u protivnom će trajno nestati. Isto tako je zapravo i sa samim QR kod generatorom kojeg sam vam pokazala. Ako želite te sadržaje imati trajno, morate ih spremiti na svoje računalo. Kao što smo radili sa QR kod generatorom, tako i s ovim alatom, učenici bioinformatičkoj učionici izradili lažne vijesti, zatim bi ih preuzeli na računalo, a ja bih kasnije preuzela i objavila na njihovoj razrednoj stranici. I naravno, evo, i sad preko ovih praznika, baš mi je jedna učenica, odnosno njena mama, i poslala na mail, to mi je bilo baš onako zgodno, djevojčica je kod kuće radila lažne vijesti, pokazivala je mlađem bratu i upućivala ga na sve te pojedine opasnosti na internetu, tako da, evo, neki puta i u slobodno vrijeme pojedini učenici istražuju i gledaju ono što smo im rekli, na što smo ih uputili. Ovdje s lijeve strane imate jednostavno intuitivno korisničko sučelje. Ovdje možete upisati u ovaj glavni bombastični, ja bih rekla, naslov. Možete napisati, znači, ja ću staviti mentorski dan, školske knjige. Ovdje vodite računa da ne stavite predugačku rečenicu, to kažem i učenicima, jer onda se neće, kad preuzmete fotografiju, sav sadržaj vidjeti. Zatim u ovom žutom odlomku, u žutom dijelu, možemo napisati neku rečenicu. Evo, ja ću recimo napisati webinar je održan 27.2.2024. Evo ga, rečenicu. Učenici su, vidjeli ste konkretno na njihovim primjerima, pisali onaj sadržaj i one sadržaje koje su trebali povezati s naučenim gradivom, odnosno one informacije koje su možda suprotne od onog kakve one zaista jesu, obzirom da je riječ o lažnim vijestima, morali su zapravo neku informaciju netočno napisati i oblikovati u lažnu vijest. Da bi je znali netočno napisati, naravno da je moraju prethodno znati i točno prepoznat i moraju zapravo znati nešto o određenom sadržaju, tako da tu vidite primjenjuju li oni zaista svoje znanje. Ovdje u pozadinu trebate učitati fotografiju koju prethodno
trebate pripremiti na svom računalu. Ja ovdje nemam sada preuzetu fotografiju, ali recimo učitat ću ovaj QR kod, nema veze. I onda ovako izgleda ta vaša, odnosno naša dječja lažna vijest. Kad ste učitali fotografiju, napisali sadržaj, jednostavno kliknete na ovaj žuti gumbić, preuzimanje i preuzet će vam se kao fotografija na vaše računalo. Ovdje sam s učenicima četvrtih razreda čak prošla i kroz važnost pretraživanja informacija, kroz određene tražilice. Spomenula sam im Pixabay iz razloga što sam stavila naglasak na preuzimanje informacija s interneta, posebice fotografija i određeni sadržaj, da moramo voditi računa i o autorskim pravima, tako da su oni ušli i u samu tražilicu i pronašli određene fotografije, kako u QR kod generatoru, isto su fotografije, ilustracije i grafike preuzete od tamo, tako je bilo i za izradu materijala u ovom alatu. Evo ga. Ukratko to, vratit ću se ponovno u prezentaciju. Evo, nadam se da vam se ova aktivnost svidjela. Vi ćete naravno prilagoditi onom sadržaju i onome što trenutno radite s učenicima iz prirode i društva. Možda ćete vi imati neku drugu ideju, ali evo čisto da vidite da se i ovakve aktivnosti mogu ukomponirati u samu nastavu prirode i društva. Kad bi se opet vratila na onaj naš kurikulumski prikaz, vidjeli biste i sami da se opet većina tih elemenata istraživačkog pristupa, domena i svega onog što se od nas očekuje da odradimo s učenicima isprepliče i u ovoj aktivnosti. Obzirom da su mi ove fotografije animirane, da bih prešla na sljedeći slajd, morala sam proći kroz još jednom ove njihove radove. I naša posljednja današnja aktivnost koju ću vam prikazati i sam alat je vezana uz izradu stripa, odnosno manje više mi smo imali zapravo monolog jedne osobe. To je bio hrvatski vladar. Učenici su dobili po jednog vladara na izbor i trebali su se predstaviti, odnosno trebali su urediti, ja bih rekla, jedan prozor stripa i u oblačić napisati nešto što taj hrvatski vladar govori, po čemu je on poznat, po čemu je on poseban i slično. I moram priznati da im se ta aktivnost jako, jako svidjela, jer su opet istraživali o hrvatskim vladarima, tražili su zapravo informacije o njima, po čemu su posebni, po čemu je značajna njihova vladavina. Nisu samo onako spomenuti imenom kao što to biva, nego su oni kao i sa ljudskim tijelom morali malo dublje ući u sam sadržaj, problematiku tog nastavnog sadržaja. Zaista, evo kažem, u alatu kojeg ću vam prikazati, nije teško odraditi ovakve aktivnosti, obzirom da i sam alat kao i ona prethodna dva vrlo jednostavan i intuitivan. Ovo su primjeri učeničkih radova, kako to izgleda, znači učenici su odabrali pozadinu, to im je bilo vrlo zanimljivo, sam odabir pozadine i onda su naravno uz, tu sam isto se nadovezala na tražilicu Pixabay, gdje su oni preuzeli različite ilustracije vladara, kraljeva i slično na svoje računalo i kasnije su tu fotografiju umetnuli u sam alat Tony Tool. Evo ovdje je jedan učenik kao napravio monolog koji izgleda ovako kao jedan prozor stripa. Kaže, prvi sam hrvatski kralj, ujedinio sam Hrvatsku i Dalmaciju, upravljam gradovima i otocima u Dalmaciji. E sad, upravljao sam, rekla sam onda vrlo često zna biti i nekakvih pogrešaka. Često me prikazuju slikari i zato sam poseban.
Kasnije kad su oni izradili te sve svoje stripove, odnosno prozore stripova, ja bih rekla, ja sam preuzela to i isprintala. I onda sam to zalijepila onako u razredu, pa su onda oni čitali, pogađali ko je koji vladar i slično. Kod ovog prvog radi se naravno o kralju Tomislavu. Zatim onda smo imali jednog ovakvog. U doba moje vladavine Hrvatska je bila najveća, okrunjen sam u Biogradu gdje sam i živio. Ponekad sam bio i u Šibeniku, pa evo sad vrlo zgodno i vama za promišljanje o kojem je vladaru riječ. Riječ je naravno o Petru Krešimiru IV. Zatim, evo, darovao sam zemlju samostanu Svete Lucije na otoku Krku, sve to piše na baštanskoj ploči. Moje ime prvi puta se spominje na hrvatskom jeziku, upravljao sam iz Knina. Evo, sigurna sam da i vi pretpostavljate da je riječ o kralju Zvonimiru. Onda ovdje imamo, prvi sam se nazvao knezom, dinastija Trpimirović ima moje ime, vladao sam u 9. stoljeću. Naravno, riječ je o knezu Trpimiru. I ovdje imamo, evo, još jedan zgodan prikaz. Papa me priznao kao zakonitog vladara, blagoslovio je mene i moju zemlju. Vladam iz Dalmatinske Zagore. U doba moje vladavine grade se crkve i nema rata. Dalmatinske Zagore, iako, evo, nekako su i reljefno to nastojali povezati, ali baš na ovoj fotografiji to nije urodilo plodom. Ali evo, Dalmatinska odmah ih vuče na Dalmaciju i na more, pa su oni si to tako evo i povezali. Moram priznati da je i ova aktivnost bila vrlo zanimljiva i učenici su, vidjet ćete kroz nekoliko trenutaka, vrlo jednostavno stvorili ovakav grafički prikaz. Naravno, opet ako vi želite negdje prikazati njihove uratke i sadržaje, morate si dati malo truda, morate, ako rade na različitim računalima, i preuzeti te sadržaje i onda vidjeti kako i na koji način ćete ih plasirati. Ovdje krajičkom oka sam vidjela i pitanje što se nalazi u Toni Tulu, jesu li preuzimali ili nisu, dio jesu, dio nisu, sad ćete vidjeti kad uđemo u sam alat što imamo tamo. Otvorit ću sam alat, Toni Tool, kolegica Ljiljana je zalijepila u četu poveznicu na taj alat, on vam otprilike izgleda ovako. Prilikom stvaranja tog, ajmo nazvati, stripa, odnosno prozora stripa, može to biti pravi strip ako dodate više likova i više, recimo ako su ti likovi u nekakvom dijalogu, može ih biti i više na tom, ajmo ga nazvati, slajdu. Klikom na ovaj žuti prozorčić otvorit će vam se korisničko sučelje koje izgleda ovako. Vrlo je jednostavno, nije potrebna registracija, znači to mi je vrlo važno prilikom odabira pojedinog digitalnog alata. Ovdje imate različite opcije. Prva opcija se odnosi na oblik pozadine. Želite li da je to boja ili želite odabrati konkretno neku pozadinu, dvorac i slično što ste vidjeli na onim predlošcima koje su izradili učenici. Kada odaberete odabir pozadine, vi možete ovdje, vam se nudi prva mogućnost, učitati neku pozadinu po izboru, ali oni je moraju preuzeti opet s neke druge stranice. Doduše, ako više puta radite tu aktivnost i usmjeravate ih da preuzimaju fotografije s određenih stranica, to će njima vrlo brzo ući u naviku, pa onda automatski će oni reći, aha, mogu učiteljice pronaći negdje drugdje, pa ovdje učitati, tako da djeca to vrlo, vrlo brzo pohvataju. Posebice evo, učenici koji su višeg uzrasta, tako da tu nećete imati problema. Oni su konkretno za pozadinu odabirali nešto, to je recimo bilo ovdje ponuđeno. Evo, ja ću na primjer odabrati sada ovu pozadinu. Ona će se ovako u ovom okviru automatski projicirati. Zatim idemo na dodavanje, treća po redu kartica, dodavanje tih objekata. To mogu biti ljudi, životinje, nekakve ilustracije koje ste vi prethodno pripremili.
Ovdje imate isto mogućnost učitavanja tih ilustracija i fotografija koje ste prethodno preuzeli na računalo. Znači, to su oni vaši radovi. Tako da ove koje su oni prikazivali, znači kraljeve i slično, toga nema u ovom alatu, pa sam ih usmjerila opet na Pixabay stranicu s koje mogu oni sami preuzeti određeni sadržaj. Spomenem im često puta i neke druge tražilice, ali jedan put, dva put smo prošli kroz ovo i oni vrlo brzo su polovili kako i na koji način se radi u tom alatu, tako da evo zaista sada nemam problema s pretraživanjem određenih informacija. Ovdje možete odabrati, evo ja ću staviti na primjer životinje, evo ovo vam nudi sam alat, možda možete nekakav strip o zaštiti prirode, životinja, istražiti nešto o životinjama, evo tu su sad samo neke od mogućih ideja. Evo ja ću recimo odabrati ovog zečića, on vam se isto ovako prilagodi ovom okviru, možete ga povećati, smanjiti, smjestiti gdje želite u ovaj prostor. Ovdje imate i brojne druge mogućnosti, možete ga smjestiti u pozadinu, obrisati, duplicirati i slično, ovisno što želite. I ovdje imate mogućnost umetanja ovih oblačića. Kliknete li na ovaj oblačić, ovdje ćete prva po redu ova ikonica, odabrat položaj tog oblačića, znači s koje strane će on biti usmjeren, naravno to ovisi o ilustraciji, o fotografiji koju ste stavili. Evo ja ću recimo ovu i ovaj donji. Taj oblačić mišem povlačite po ekranu. Ovdje imate i određene postavke, pa kad bih ja recimo sada označila ovaj tekst, mogu mu promijeniti veličinu. Znači veličinu slova i ovdje font. Naravno, prilikom odabira fonta vodite računa o tome podržava li on sva naša slova, jer neki fontovi to ne podržavaju, pa će vam recimo č, ž, ž i ostali biti drugačiji. I ovdje možete odabrati boju. Evo, ja ću recimo ovdje upisati. Opa, nisam dobro upisala. A malo obrisala sam. Evo, umetnut ću ponovno. Vrlo brzo. Ništa se nije dogodilo. Evo, upisat ću mentorski dan. Evo ga. I, znači, kad sam upisala željeni sadržaj, evo, smjestit ću recimo da to Zečić izgovara, mogu se još poigrati s različitim oblicima uređenja, mogu upisati i posebno nekakav tekst, naslov, oblikovati sadržaj i slično, ali evo vi to možete kasnije istražiti ako ćete raditi nešto u ovom alatu, možete usmjeriti učenike da rade nešto, ali ja sam se koristila najjednostavnijim ovim prikazom jer je to nekako bilo najbrže za odraditi. Kliknula sam opa, ovdje na tekst pa mi on odmah umetnuo i ovaj prozor gdje bih upisala nekakav tekst. Kad sam uredila taj slajd, trebam ga i preuzeti, znači ponovno preuzima se na vaše računalo, znači ovdje imate opciju preuzimanja, znači idete save as i ovdje vam čak ponovno nudi i nekakve dodatne mogućnosti. Vi si ovdje odaberete format u kojem želite preuzeti ovaj sadržaj, evo ja ću recimo uzeti ovaj format fotografije, kliknut ću OK, tada će mi se pojaviti ova skala gdje će se zapravo do 100% do kraja ovog pravokutnika ispuniti. I evo, preuzmi, u tom slučaju, evo, preuzela sam na računalo. Moram priznati da ovaj prikaz nije baš reprezentativan, ali nema veze, učenici su to bolje odradili. Evo. To je ukratko to što se tiče samog alata. Ja ću se sada vratiti u prezentaciju, odnosno došli smo do samog kraja ovog današnjeg predavanja i prikaza pojedinih aktivnosti i rada u nastavi prirode i društva. Ja ću se vratiti ovdje u sobu
čisto da vidim imate li vi možda kakvih pitanja. Neka pitanja sam uspjela vidjeti krajičkom oka ovdje u prilikom same projekcije, odnosno prezentacije. Tako da, evo vidim, kolegica pitala za sam Pony Tool, to sam vam i odgovorila. Dio onih ilustracija imate, vidite i sami i pozadine i slično, a dio morate naravno sami pronaći i usmjeriti učenike. Evo, nadam se da su vam informacije i sadržaj koje ste vidjeli bile od koristi. Sigurna sam da ćete se i vi, evo, kolegica je napisala, sad trebamo vježbati, koristiti to u nastavi. Možete, naravno, i kroz ove moje primjere što sam vam prikazala, iskoristiti to za svoj rad, rad svojih učenika. Vidite i sami da upravo iz tog razloga odabrala sam one najjednostavnije i najmanje zahtjevne digitalne alate, prije svega kako bi mi u njima bili vješti, a onda kako bi vrlo jednostavno i lako mogli takve prikaze i prikazati takve alate svojim učenicima i kasnije evo da i oni nešto sami stvore u pojedinom digitalnom alatu. Evo, zamolila bih kolegicu Ljiljanu, evo ja sam napravila i svoju evaluaciju, pa evo kolegica ju je zalijepila ovdje u chat, pa evo zamolila bih vas da ispunite evaluaciju i evo ja sam s ovim stigla do kraja ovog našeg današnjeg predavanja, mojeg predavanja i mentorskog dana. I evo, još jednom vam se svima želim zahvaliti na pozornosti, na pažnji, na strpljenju. I evo, pozdravljam vas u svoje osobno ime i u ime tima Školske knjige i evo, veselim se sljedećem mentorskom danu i primjerima vas, učitelja i učiteljica, koji evo, zaista kroz trud, rad i zalaganje pokazujete odlične primjere svoga rada. Evo, hvala kolegicama ovdje u chatu, evo, nadam se i po vašim komentarima i slično da vam se ovo predavanje svidjelo. Evo, hvala svima i srdačan pozdrav.